Sell the news event u kriptu je velika vijest zbog koje svi očekuju da će cijena nekom projektu eksplodirat. A baš tad kad svi očekuju da će cijena nekom projektu eksplodirat i kad svi trpaju, taj event služi, taj trenutak služi da bi oni prije koji su kupovali po povoljnim cijenama samo imali dovoljno likvidnosti da izađu po tim cijenama. Imali smo puno situacija u kriptu kada su velike vijesti, veliki ugovori, velika partnerstva, ono brutalne vijesti za neki kripto projekt gotovo uvijek završavale sa padom cijene.